objavljene cijene struje za građane i firme. Vlada ograničila cijene 9 namirnica. Provjerili smo što kažu Riječani. Najkvalitetnije šetnice, biciklističke i pješačke staze na području Riječkog prstena sada se mogu naći na novoj web stranici i mobilnoj aplikaciji Rijeka Outdoor. Svjetski je dan fizioterapije. Cilj obilježavanja je podignuti svijest o važnosti fizioterapije u održavanju mobilnosti i pokretljivosti stanovništva. Donacija s humanitarnog bala uručena Crvenom križu. Prikupljeno je 50.000 kuna za pomoć Ukrajincima koji borave na riječkom području. Rukometaši Zameta spremni su za novu sezonu. Predstavljena pojačanja uoči otvaranja nove sezone kod Dubrave. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno, povremeno s kišom i pljuskovima s grmljavinom. Vlada je predstavila novi paket mjera za zaštitu kućanstva i gospodarstva od rasta cijena. Paket iznosi ukupno 21 milijardu kuna. Iako su cijene energenata fiksirane kao i neke od namirnica, mišljenja građana su podijeljena. Pomaže, kako ne pomaže. Svaka kuna je dobrodošla danas. Čujte, benzin, ali ove druge troškove, ljudi, govorim, apropori benzina, ovo je drugo strava, sve za penzionere. Ja sam jedan od penzionera. Ograničavaju se i cijene osnovnih namirnica koje će pojeftiniti za 20 do 33% u odnosu na dosadašnje cijene. Riječ je o brašnu, šećeru, mlijeku, ulju, svinjskom i pilećem mesu. Žive ljudi samo od brašna. A najžalosnije što je rekao da je mljeveno meso neće biti poskupljeno. Šta smo mi? Šta smo mi? A ja sam penzioner. Šta smo mi? Šta ću ja jesti samo mljeveno meso? Fiksirana cijena u biti je nerealna stvar jer neko tu mora izgubiti. Marže jesu velike, vjerojatno su velike zarade, ali i ovi imaju svoj interes, trgovci imaju svoj interes, tako da to može trebati neko vrijeme, ali to ne može dovijek. A da netko s novim cijenama mora izgubiti, slažu se i stručnjaci. Vi morate gledati da nema besplatnog ručka, znači ovo neko plaća. Taj koji plaća je HEP. Znači HEP će završiti s velikim gubicima. Građani će tako za polugodišnju potrošnju električne energije do 2500 kWh plaćati po prosječnoj cijeni od 59 eura po MWh, dok će oni koji potroše preko 2500 kWh plaćati po 88 eura po MWh. Ljudima se vjerojatno u ovom trenutku ne čini kao sniženje jer sada plaćaju manje, ali realno ako pogledate cijene na tržištu, ovo je bila strašno daleko od tržišnih cijena. Relativno nisku cijenu za sada ima i nafta. Morate pogledati koliko je jak danas dolar, tako da ono što je nafta odradila prema dole, to je dolar prema kuni, prema euro odradio prema gore. Tako da tu malo ljudi zaboravljaju da ovisno će neko pogledati, bila je cijena nafte i viša, a plaćali smo derivate manje, ali kažem, moraju uzeti u obzir i cijenu dolara. Klimatske promjene također su jedan od razloga poskupljenja energenata. Hrvatska ima lijepe hidropotencijale, ali za to nam treba snijeg i kiša, pošto godina izbilja je bilo grozna hidroša godina. Jednostavno mi ćemo puno manje proizvoditi iz hidroenergije. S druge strane, naša proizvodnja plina opada, sad je vlada krenula i da se malo to potakne, ali mi godinama klizimo. Premijer Andrej Plenković rekao je na sjednici vlade da će paket zaštititi građane, javni i vladin sektor te gospodarstvo i omogućiti mirnu i predvidljivu jesen i zimu. Suradnja grada Rijeke i Svjetske banke traje više od 20 godina i to na nekoliko područja. Direktor Svjetske banke za Hrvatsku i Sloveniju posjetio je Rijeku gdje se susreo s gradonačelnikom Markom Filipovićem. I was really interested to understand and hear and discuss with him about his views and vision for the strategy and the development of Rijeka. In particular, we were talking about social service delivery in Rijeka and also the very cutting edge work that's happening in Rijeka on green and technological and digital development of the city and urbanization of the city. U Hrvatsku je stigao još prošle godine, a ovo je njegov prvi posjet Rijeci. I was really interested to see the city and to understand more the dynamics here. The World Bank supported the Rijeka Gateway project and the development of the port,
We consider it one of our more important projects in Croatia, and I wanted to see that with my own eyes. Upravo je rijeka Getaway projekt na kojeg su trenutno najviše fokusirani. Projekt koji se, rekao bih, polako ali sigurno dovršava i ta cijela slika riječke luke i svega onoga na što je rijeka orijentirana dobiva svoj završni tač izgradnjom infrastrukture koja se gradi, bilo da li je ona cestovna, lučka infrastruktura ili u skoroj budućnosti željeznička infrastruktura. Osim projekata, dotakli su se i aktualne energetske krize kao i mjera zaštite u budućnosti koje je vlada predstavila. Rijeka Outdoor nova je web stranica i mobilna aplikacija na temu cikloturizma i trailsa i zajednički je projekt turističke zajednice grada Rijeke i onih riječkog prstena. Drago mi je da upravo tim akcijama koje smo zajedno proveli, Riječki prsten je u proteklih 10 godina znatno povećao turistički promet i ove godine bilježimo 5% veći turistički promet nego rekordne 2019. godine. I posebno me veseli da je to prepoznala i Hrvatska turistička zajednica. Projekt Rijeka Outdoor dodatno će obogatiti turističku ponudu svake destinacije, ali i doprinijeti da Rijeka postane cjelogodišnja turistička destinacija, kazao je direktor Hrvatske turističke zajednice koja je ovaj projekt financirala sa više od 160.000 kuna. Vidjeli smo da u uvjetima pandemije se ljudi okreću sve više boravku na otvorenom, boravku u prirodi, aktivnom odmoru i u svakom slučaju ovo će biti jedna dobra prigoda za one aktivnosti koje nisu vezane samo za sunce i more, ljeto, plaže i kupanje, nego jesen, ja bih rekao i zimu. Nova aplikacija objedinila je najkvalitetnije šetnice i bike staze na području Riječkog prstena. Čovjek može pronaći i biciklističke i pješačke staze i nekakve informacije dodatne koje bi mu mogle trebati dok uživa u tim outdoor sadržajima. Kontakti turističkih zajednica, bike sharing sustavi i slično. Rijeka Outdoor nastavak je projekata Bike Rijeka i Rijeka Trails koje su prikazivale biciklističke, pješačke i planinarske staze. Ta suradnja turističke zajednice grada Rijeke i Riječkog prstena je nadopuna svakako outdoor aktivnostima koji nam slijede ove jeseni i za koje smo pripremili događanja po istim tim stazama, biciklističkim kao i pješačkim. Kastavske šume, Loza i Lužina već su poznate kao sjajno odredište za sve outdoor aktivnosti od šetnje do biciklizma. Na ovaj način zapravo smo još i to i približili korisnicima koji će moći unaprijed planirati, pronaći, vidjeti sve ono što ih u Kastvu očekuje na način da imamo još jedan kanal, dobar kanal, da još više privučemo naše korisnike u Kastav, Kastavsku šumu, a i u cijeli Riječki prsten. Rijeka i City Break destinacije prelazi u destinaciju u kojoj gosti ostaju 3 dana i više, te postaje centar za obilazak Riječkog prstena i šire, od Crikveničko, Vinodolske i Opatijske rivijere te Kvarnerskih otoka. Vidim da su to prepoznali i strani investitori i vesele me ove najave koje su evo i kroz medije, ali naravno bio sam u kontaktu izravnom sa investitorima koji su se pojavili, još većeg podizanja i ulaganja u kvalitetu naših smještajnih kapaciteta, bilo oni hotelski, naravno koji nam nedostaju u cijeloj Hrvatskoj, ali tako i u podizanje kvalitete privatnog smještaja. Grad Rijeka i Kvarner od 2019. godine bilježe porast broja dolazaka za 20%, a Rijeka je prvi grad u Hrvatskoj po postotku porasta broja turista. Potaknuti razvoj Gorskog kotara kroz sredstva iz europskih fondova bila je glavna tema održane konferencije u Delnicama. Izuzetno važna konferencija EU dan u Gorskom kotaru, zbog čega imat ćemo prigodu čuti nekoliko primjera iz najuspješnijih europskih regija na koji način oni pokušavaju pomoći i potaknuti život na ruralnim područjima. Upravo je to strateški cilj vlade. Taj strateški cilj usmjeren je baš na poticanje demografske i ekonomske revitalizacije potpomognutih brdsko-planinskih područja koja su osim već navedenih problema ispod prosječne razvijenosti, nepovoljne gospodarske strukture. Stoga je povlačenje novaca iz europskih fondova jedan od glavnih načina daljnjeg razvitka Gorskog kotara.
Nedavno imamo otvoreni regionalni ured ovdje u Delnicama i ljudi regionalne razvojne agencije surađuju i bez ikakve naknade pomažu javnopravnim tijelima sa Gorskog kotara da se dobro pripreme. Pred nama je omotnica teška 11 milijardi eura. Iskustva već imaju. Ono što je meni do sada bio otežavajući faktor, a vjerujem i svim gradovima i općinama u Gorskom kotaru, to je danas indeks razvijenosti često ruši na tablicama bodova. Vjerujem da će se u narednoj perspektivi to promijeniti. O Gorskom kotaru brine i Primorsko-goranska županija. Svjesni smo problema, naravno, na ovom području. Kroz zadnjih dva mandata smo uložili velika sredstva baš u povećanje kvalitete života i ovo tu je jedna od aktivnosti kojima pokušavamo zapravo pokazati koje su ovdje razvojne perspektive. Na konferenciji se raspravljalo o potencijalnim ulaganjima i inovativnim rješenjima koja doprinose razvoju kvalitete života i standarda stanovnika na ruralnim područjima. Svjetski dan fizioterapije obilježava se 8. rujna svake godine. Idealna je to prilika za fizioterapeute iz cijelog svijeta da podignu svijest o doprinosu svoje profesije. Područje koje pokriva fizioterapija je izuzetno široko. Praktički nema grane kliničke medicine u kojoj fizioterapeut ne može odraditi fizioterapeutsku intervenciju i poboljšati kvalitetu pacijenta života. Program obilježavanja u Rijeci došao je do trećeg dana kada je organizirana javno-zdravstvena tribina u gradskoj vijećnici. Cilj u stvari ove javno-zdravstvene tribine je osvijestiti značaj struke, odnosno značaj fizioterapije u održavanju stanovništva mobilnim, pokretnim i sposobnim za samostalno obavljanje aktivnosti svakodnevnog života. Jedan dio današnjeg predavanja odnosio se na osteoartritis, bolest koja uzima sve više maha. To je degenerativna bolest koja stalno napreduje, znači tu nema nekakvog izlječenja te bolesti i zato je bitan fizioterapeut kako u samom liječenju, tako i u prevenciji te bolesti. Najveći problem 21. stoljeća jesu, kažu, kronične nezarazne bolesti s kojima se prvenstveno bore upravo fizioterapeuti. Kroz promociju i biti aktivno i sve one oblike promoviranja tjelesne aktivnosti. Jer realno najviše u biti u sprječavanju kroničnih nezaraznih bolesti možete napraviti sa pojačanjem tjelesne aktivnosti, pravilnom prehranom, borbom protiv stresa i slično. Tu su fizioterapeuti u biti broj jedan. U Riječkom KBC-u situacija s ovim kadrom i više je nego dobra, a spektar djelovanja terapeuta izrazito je širok što pozitivno utječe na stjecanje velikog iskustva i novih znanja. Mogu reći da gotovo nema odjela na kojem fizioterapeut nije dobro došao i na kojem nema posla za njega. Ono gdje je možda najzastupljenije je naš odjel za rehabilitaciju, isto tako neurokirurgija, traumatologija, neurologija, znači ono gotovo na svim odjelima. Nakon tribine obilježavanje njihovog dana, fizioterapeuti će nastaviti tematskim stručnim skupom te mnogobrojnim radionicama u KBC-u Rijeka. Na ovogodišnjem humanitarnom karnevalskom gala partiju za Crveni križ Rijeka prikupljeno je 50.000 kuna. Donacija je namijenjena za pomoć Ukrajincima koji borave na području našeg grada. Mi smo kao grad priskočili u pomoć naravno osobama koje su naseljene iz Ukrajine i omogućili im naravno i besplatni javni prijevoz i integraciju u obrazovni sustav kako u osnovne škole tako i u vrtiće i cijenimo to da je bila naša dužnost i obaveza, jedan humani čin prije svega. Ova su sredstva Crvenom križu stigla u pravom trenutku. Mi skrbimo trenutno za 688 raseljenih osoba i one su do sada dobivale dva puta mjesečno pakete hrane i higijene. Sada je došlo do promjene, taj paket i dijelit će se samo jednom mjesečno i baš smo bili u problemu za rujan kako to izvesti kako treba. Sretni što mogu pomoći bili su Rotarijanci koji su uz grad Rijeku i turističku zajednicu bili organizatori ovog humanitarnog bala. U suradnji sa drugim prijateljima iz Rotari klubova i prijatelja od prijatelja zajedno smo skupili i možemo uvijek skupljati više i nadam se, siguran sam da ćemo i ovu zimsku i ljetnu varijantu karnevala, odnosno bala, napraviti još ljepšim i još boljim.
Svaka manifestacija koja se održava u sklopu Riječkog karnevala ima neku humanitarnu notu, pa tako i ova, naglasio je direktor turističke zajednice grada Rijeke. Drago mi je da su evo, karnevalisti, odnosno ljudi koji vole maškare, ljudi koji sudjeluju u maškarama na bilo koji način pridonijeli da ostvarimo ovaj humanitarni cilj. Zahvalio bih se svima koji su bili na karnevalskom balu ovo ljeto, zahvalio bih se svima koji su dali potporu. I nadam se naravno da će se ova akcija nastaviti u godinama koje slijede, a karneval je nikad bliži, zato jer imamo ćemo, nadam se, sljedeće godine i ovu zimsku varijantu, a naravno treba razmisliti i o ovoj ljetnoj koja se pokazala izuzetno uspješno. U proteklih 16 godina, koliko nosi humanitarni predznak na karnevalskim gala balovima, je prikupljeno oko 1,3 milijuna kuna za pomoć raznim ustanovama i udrugama. Maša Magzan, nezavisna gradska vijećnica i predsjednica Odbora za kulturu, i Zvonimir Peranić, predsjednik kazališnog vijeća, održali su konferenciju za novinare na temu Alarm za riječki HNK, sindikat prijeti ulicom, a grad skriva dokumentaciju. Ovo je jedan ozbiljan apel upravi grada da se konačno ozbiljno i odgovorno prihvati rješavanja problema, nagomilanog problema i nezadovoljstva u Riječkom Hrvatskom narodnom kazalištu. Ono što je bitno reći za kazališno vijeće vrlo teže može raditi zapravo u sustavu u kojem nema potporu pravne službe koja bi trebala ga pratiti. Ministarstvo kulture i medija poslalo je obavijest o završenome nadzoru u kojoj navode da nisu uočeni nedostaci u radu i nezakonitom postupanju, osim određenih nomotehničkih nedostataka u općim aktima, rečeno je. SDP i HDZ zapravo rade isto i zato danas iznosimo priču o nužnoj promjeni odnosa i odgovornosti grada prema radu Odbora za kulturu i kazališnog vijeća. Postoji niz pitanja na koje kazališno vijeće ne dobiva odgovore. Znači, kada tražimo pitanje možemo li uopće korigirati, odnosno mijenjati članak 16 intendanta, to je onaj članak koji mu omogućuje da radi kao glavni dramaturg, mi do dan danas nismo dobili odgovor niti od grada, niti od ureda grada, niti od pravne službe, da li smijemo kao kazališno vijeće intervenirati u taj ugovor, jer je on zapravo rezultat jednog procesa koji je krenuo natječajem. Ovo je otvoreni poziv gradu da se probudi i prestane izbjegavati nagomilane probleme, postupke i nezadovoljstvo, poručili su iz kazališnog vijeća. U Narodnoj čitaonici na Korzu otvorena je izložba Miljenka Dorića, Bribirci po svitu. Tema izložbe je migracija hrvatskog stanovništva. Ja sam u suradnji sa 6 bribirskih obitelji skupio brojne fotografije njihovih i mojih predaka koji su bili praktično na svim kontinentima. Tu su stari dokumenti, putovnice i kojekakva druga dokumentacija, vojne knjižice i tako dalje. Onda sam to posložio na način da pokušam jednostavno zaintrigirati moju generaciju. Cilj je podignuti na noge sve naše umirovljenike i sve one koji se time žele malo pozabaviti. Znači, sakupiti i sačuvati svu tu našu baštinu i veliko blago koje imamo u svojim kućama, da se ne zaboravi otkud smo, kamo smo otišli, tko smo. Zahvaljujući tehnologiji, očuvanje starih dokumenata i fotografija ne stavlja financije kao glavni problem, već volju pojedinaca. Jedan od izazova pri sakupljenju materijala je kome slati arhivsku dokumentaciju. Je li to Pomorski povijesni muzej, da li je to Muzej grada Rijeka, da li je to Muzej u Crikvenici? Malo minimum dogovora između jedinica lokalne samouprave sigurno treba da se pomogne tim ljudima koji žele sačuvati tu građu. Pregled migracija domicilnog stanovništva podijeljeno je u 6 etapa. Prva seže još u 15. stoljeću za vrijeme turskih osvajanja. Zadnje i dalje aktivni iseljenički val započeo je ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. Od moga djede, brat i žena, oni su bili u Sjevernoj Americi, odnosno, čini mi se, da. Međutim, nemamo nikakva saznanja kasnije. Kako danas te društvene mreže su, pokušavamo na neki način stupiti u kontakt, ali do sada nismo imali uspjeha. Neki su otišli u hladnu, neki u vruću Ameriku, neki su se vratili, neki su ostali. Moj pradjed je bio u Americi, tri put je išao i vraćao se. Kako je tamo nešto usvojio, da li neke graditeljske promjene, nešto tako je to implementirao i u svom selu, u Svetom Vidu.
Potomci naših iseljenika nalaze se diljem svijeta. Najbrojniji su u Europi, njih oko milijun. Na drugom mjestu je SAD sa 420 tisuća i na trećem mjestu nalazi se Čile sa oko 380 tisuća ljudi. Ima jednu familiju u Urugvaju s kojom imamo veze i oni dođu kod nas u Bribir. Nažalost, ja nisam išla u Urugvaj, možda još otićem. Svi oni koji otiđu iz Bribira mogu reći da govore možda bolje nego mi koji živimo u Bribiru, jer mi radimo negdje van Bribira, idemo u školu van Bribira, tako da se govor je živ, mijenja se. A oni pamte onaj bribirski kad su otišli. Prelijepih slika ima u ormarima, tavanima, podrumima naših starih kuća i moj je poziv danas upućen svima iz moje generacije da pokušaju izvući van tu dokumentaciju, ukratko opišu i ostave svojim unucima u nasljeđe. Izložba se može pogledati u Narodnoj čitaonici do 23. rujna. Saša Matijaš na čelu Orijenta biti će i sljedeće 4 godine. U njegovom prvom mandatu postiglo se mnogo težaja da se tako nastavi i dalje, rečeno je na jučer održanoj izbornoj skupštini. Možda nekada nismo ni svjesni toga šta se sve napravilo i koliko se toga napravilo. Ne budem ni ja baš toliko toga svjestan, nego tek kad ovako dođe skupština ili izvršni odbor, ali obično kad dođe skupština i tu vodim jako računa da svi budu upoznati sa svakim detaljom, da sve bude transparentno i jasno vidljivo. Stabilni drugoligaš smo već 3. godinu, odnosno sad smo i članovi prve nogometne lige i ima mnogo razloga za zadovoljstvo. Ja sam ponosan, ja sam prošao mnogo klubova, a ponosan sam da smo ovdje napravili jedan pristojan i uzoran klub za hrvatske prilike. Nogometni klub Orijent nalazi se među 22 najbolja nogometna kluba u Hrvatskoj, a jedno od većih priželjkivanja svih članova kluba je novo pomoćno igralište. Svi tereni su nam u groznom stanju, pa koji god presvučemo, koji god popravimo je veliki korak naprijed. Dodatna površina nam je neophodno potrebna, to je taj kampus gdje ima jedino mjesta za napraviti još jedno nogometno igralište. Luka je napravila igralište na Rujevici, Inino igralište je napravila Ina. I sva ostala igrališta i privatni kapital je napravio na Rujevici ovo novo igralište. Grad Rijeka nije u 70 godina napravio niti jedno nogometno igralište. Točka. Jednoglasnom odlukom nogometnom klubu u službenom nazivu maknuta je godina osnutka, koja će na grbu i dalje biti istaknuta. Trebamo sad krenuti, vremena sigurno neće biti lagana i ugodna koja nam slijede i treba će se još puno više truditi nego što je to bilo, nego što je bio slučaj u ovim prethodnim godinama. Rukometaši Zameta spremni su za novu sezonu. Ona počinje ove nedjelje utakmicom gostujućom protiv Dubrave, nakon toga nam slijedi još jedno gostovanje protiv ekipe Metković Mehanike, legendarnog kluba. Prva ovogodišnja domaća utakmica nas očekuje protiv Rudara iz Ruda. Ove godine Zamet započinje prvenstvo sa minimalnim brojem odlazaka igrača. U mađarski prvoligaš je otišao Tomislav Kvastek. Marin Sorić se zbog poslovnih obaveza preselio u Zagreb, a privremenu pauzu od rukometa je uzeo naš dugogodišnji kapetan Marko Marakovčić. Predstavljeni su i novi igrači. Daniel Deželjin stigao iz redova Kozale. Znači što sam došao u klub kao što je Zamet, Premier Liga je definitivno izazov za mene. Želim se zahvaliti isto i Kozale koja mi je pružila jako dobar razvoj do sada i ne znam. Nadam se da ćemo sezonu učiti s pobjedom. Odradili smo jako dobro pripreme, čak i odlično. Na treningu nas je veliki broj i nadam se pobjedi u nedjelju. U Zamet se nakon igre u prvoj ligi Jug vratio Dario Pešić. Drago mi je na pruženoj prilici što sam došao tu, mislim što sam se vratio u rukometni klub Zamet. A što se tiče sezone, imamo jako mladu ekipu, bit će borbe, tako da nadam se svemu najboljem. Momčad Zameta otvara sezonu u nedjelju 11. rujna u 16 sati.